svetkovinu svog nebeskog zaštitnika, blaženog Alojzija Stepinca, proslavila je najmlađa slavonsko-brodska župa posvećena našem blaženiku, koja ove godine obilježava i 15. obljetnicu djelovanja. Župa je dakle, 15 godina svoj slavi baš ove godine. Župa ima negdje oko 2200 duša, s time da su od prošle godine pripojena i godnja vrba, tako da smo porasli negdje nas ima oko 3700, što je jedna lijepa župa za za, za rad i za one pastorna događanja i planove koje crkva pred stavlja, mislim da je to nekako optimalan broj. E, jako je puno župnih suradnika, pokrenuli smo susrete brašnji parova, pa onda imamo posebno susrete za majke i djecu, pa za oče, odnosno za muškarca, dakle čuvari Saveza Svetoga Josipa, onda majke Male Marije i obitelji Svetog Josipa zajedno se susrećemo. Sigurno da postoji potencijal da krenemo malo i dublje i rad sa mladima, postoje kreativne radionice za djecu i za odrasle i puno tih lijepih trenutaka koje se odvijaju u jednoj župnoj zajednici. Svečano Blagdansko slavlje preslavio je velečasni doktor Grgo Grbešić, profesor na Đakovačkom KBF-u. U, u prigodnoj homiliji profesor Grbešić je kroz lik Blažnog Stepinca progovorio o njegovom duhovnom pozivu, poslušnosti i vjernosti Bogu te o oproštenju. Jesmo li Bogu poslušni? kada živimo u teškim vremenima. Alojze Stepinac je živio u teškim vremenima. Bio je vjeran Bogu i Bogu poslušan, braneći prioritet Božijega kraljevstva. Čuli smo u Mateom evanđelju Isusov govor na gori, blago siromasima duhu, blago žalošćenima, blago progonjenima, njihovo je kraljevstvo nebesko. Zašto je Isus bio poslušan? Pa zato što je živio i radio za kraljevstvo Božje ili kraljevstvo nebesko. Kad ga je Pilat htio pustiti, kaže ne odgovaraš mi ništa, znaš da imaš moć da te pustim i da te oslobodim. Kaže ne bi ti imao ništa, ti nije dano od oca moga. Kaže da je kraljevstvo moje od ovoga svijeta, moj bi otac poslao legije anđela. Evo šta nam daje nama vjernicima? da u životu izdržimo, jer život nije ni lagan, koji put nije ni pošten, nije ni pravedan. I ako to gledamo, pašćemo, klonućemo duhom, ali ako gledamo tajnu kraljevstva Božija i u svjetlu Isusova uskrsnuća vječnoga života, sve postaje drugačije. Tako je radio naš gospodin, tako je i radio i Alojzje Stepinac. Nakon mise pred Stepinčevim zavjetnim relikivijarom nazvanim Zagrljaj svetosti mučenika i pastira u koji su pohranjene moći Blaženog Stepinca, a koje je župa pri osnivanju dobila od Zagrebačkog nadbiskupa, molitvu za Stepinčevo proglašenje svetim predvodio je župnik Ivica Martić. Svetkovini je prethodila trodnevna duhovna priprava.